Nakon dvije pripremne utakmice prošloga tjedna, remija protiv Otoka 1-1 i visoke pobjede nad Slavoncem iz Komletinaca 7-0, nogometaši Cibalije ovog će tjedna odigrati još dvije pripremne utakmice, jednu u gostima i jednu na domaćem terenu. Prvo će u subotu gostovati kod trećeligaša Bedema iz Ivankova, dok će u nedjelju na domaćem terenu dočekati Orašje. Obje utakmice su zakazane za 15 sati. Članica Vinkovačkog atletskog kluba osoba s invaliditetom Eva Blažević stigla je u Ujedinjene Arapske Emirate na svjetske igre gdje predstavlja hrvatsku reprezentaciju. Tijekom jučerašnjeg dana hrvatski reprezentativci su i odradili prvi trening na drugom kontinentu. Danas je i službeni početak svjetskih IVAS igara, no hrvatski reprezentativci po planu natjecanja na stazu izlaze sutra.